Pokazat ćemo kako se dodaju atributi elementima i zašto su nam oni potrebni. Za početak nacrtat ćemo par različitih elemenata, te ćemo pokušati generirati njihov izvještaj količina. No iz razloga što tim elementima nismo zadali nikakav atribut, ne možemo ih izvući u izvještajima. Stoga se koristimo ovom naredbom naziva atributi, pomoću koje možemo dodijeliti, prenijeti, promijeniti i ukloniti atribute. Za potrebe ovog videa koristit ćemo se mijenjanjem atributa. Odaberemo element koji želimo promijeniti. Otvori se prozor pod nazivom Promijeni atribute, koji se sastoji od dijela za lakše snalaženje i dijela za dodavanje i uklanjanje atributa. I donjeg dijela gdje se mijenjaju svojstva atributa. Ako dodamo u materijal i jedinicu obračuna svakom elementu, onda možemo izvući iskaz količina. Da bismo izvukli količine, potrebno je odabrati ovu ikonicu i odabrati izvještaj. Zatim se otvara prozor u kojem biramo količine. Sada je potrebno označiti elemente čije količine želimo izvući. Naravno, izvještaj se još mogu i uređivati. Atributi se mogu prenijeti na vrlo jednostavan način. Odaberemo naredbu za prenošenje atributa, označimo element čiji atribut želimo prenijeti, i odaberemo elemente na koje želimo prenijeti atribute. Nakon što smo prenijeli sve atribute, ponovo ćemo generirati izvještaje. Opet odabiremo količine, te ukoliko želimo izvještaje od svih elemenata na crtežu, možemo kliknuti na sve. U izvještajima sada možemo vidjeti da su nam elementi preuzeli svojstva atributa terena. Hvala na pažnji i ugodan radu uz Alplan.